U današnjoj emisiji ću, moji dragi gledatelji, govoriti o daleko najvažnijem mineralu za sprječavanje nastanka dijabetesa. I prije nego što vam počnem govoriti zašto je taj mineral bitan i sve njegove informacije koje morate znati, želim vam da jako dobro zapamtite nekoliko informacija. Prvo, dijabetes je jedna od najgorih bolesti modernog čovjeka. Praktično dijabetes spada u top 5 najgorih bolesti, a mi zapravo izuzetno malo pričamo o ovome. Zašto? To je informacija jedna i meni jako teško dokučiva, međutim mi danas jako dobro znamo da u roku 10 do 15 godina svaka druga osoba, odrasla osoba na svijetu će imati dijabetes tipa 2. Ono što isto tako izvanredno dobro znamo, dijabetes je bolest koja sigurno skraćuje 15 godina vašeg života po zadnjim studijima, a i one godine života koje vi živite, nažalost živite jako teško. Zato je ključ da shvatite što je zapravo dijabetes, kako ga preokrenuti i da ovu svu situaciju rješavate na prirodan i na siguran način, ne koristeći lijekove koji imaju more nuspojava, nego da koristite zdrav način života i prirodne lijekove. Danas ću vam preporučiti najvažniji mineral ukoliko imate dijabetes ili rezistenciju na inzulin. Dijabetes tipa 2 je bolest u iznimnom porastu zadnjih nekoliko desetljeća. Dijabetes tipa 2 je kronično stanje koje utječe na način na koji vaše tijelo metabolizira šećer ili glukozu. Važan izvor goriva za vaše tijelo. S dijabetesom tipa 2 vaše se tijelo odupire učincima inzulina, hormona koji regulira kretanje šećera u vaše stanice i ne proizvodi dovoljno inzulina za održavanje normalne razine glukoze. Dijabetes tipa 2 možete imati godinama i ne znati ga. Dijabetes tipa 2 razvija se kada tijelo postane otporno na inzulin i kada gušterača nije u stanju proizvesti dovoljno inzulina. Da ovo lakše razumijete i zašto veliki broj vas u potpunosti zanemaruje loš način života i dakle hranu koju jedemo, koji je primarno razlog zašto dobivate dijabetes, jer dijabetes kao takav se pokazuje u suptilnim simptomima dugi niz godina. Konkretno može značiti da ste vi sa 30 godina dobili dijabetes i da ga vi već imate, 10 godina, da niste pretjerano vodili računa koje vi simptome imate. I kad dođe situacija da ste shvatili da imate dijabetes tipa 2, vi naravno krećete uzimati lijekove i onda ta situacija nikada ne prestaje. Zato je velika opasnost. Naravno na mom kanalu imate puno informacija o simptomima nastanka samoga dijabetesa, molim vas pronađite. Jako je bitno da shvatite kada kreće dijabetes, da ga možete početi rješavati u onim prvim fazama kada je to najjednostavnije. Kako inzulin djeluje? Inzulin je hormon koji dolazi iz žlijezde smješten ispod želuca, gušterača. Gušterača luči inzulin u krvotok, inzulin cirkulira, omogućuje šećeru da uđe u vaše stanice. Inzulin smanjuje količinu šećera u vašem krvotoku. Kako razina šećera u krvi opada, tako pada i lučenje inzulina iz gušterače. Koja je uloga glukoze? Glukoza ili šećer glavni je izvor energije za stanice koji čine mišiće i druga tkiva. Glukoza dolazi iz dva glavna izvora, hrane i jetre. Šećer se apsorbira u krvotok gdje uz pomoć inzulina ulazi u stanice. Vaša jetra pohranjuje i stvara glukozu. Kad su razine glukoze niske, primjerice kada neko vrijeme niste jeli, jetra razgrađeni glikogen razgrađuje u glukozu kako bi razina glukoze ostala u normalnom rasponu. Kod dijabetesa tipa 2 ovaj proces vama ne funkcionira. Naravno da ne znate, ključ u svemu ovome je dakle aktivacija proizvodnje normalne inzulina u vašem krvotoku. Naravno kad imate dijabetes vama inzulin ne djeluje i ne razgrađuje one šećere. Vama u normalnoj preporučenoj dnevnoj dozi treba taj šećer ili ta glukoza da bi normalno funkcionirali. Prekomjerna količina šećera, prekomjerna količina glukoze vama je izuzetno štetna i na dugi vremenski period naravno da uzrokuje sami dijabetes. Savršeni mineral za sprječavanje dijabetesa je krom. Našega tijelo treba u tragovima. Krom, odnosno njegov oblik kromopikolinat, sastavni je dio kromodulina, proteinskog kompleksa koji potiče djelovanje inzulina. Uvjetima povišene razine šećera u krvi, primjerice nakon obroka, stanice gušterača luče inzulin kako bi se stvorio višak glukoze i spremio u stanice. To jest inzulin se veže na stanicu i sudjeluje u procesu prenosa glukoze u stanicu.
Krom povećava aktivnost inzulina i utvrđeno je da dodatak prehrani koji sadrži krom može poboljšati metabolizam glukoze. To može smanjiti razinu glukoze u krvi, što je važno za pretile osobe i osobe sve koje imaju dijabetes. Zapamtite, dragi moji gledatelji, za vijeke vjekova. Krom je ključan za proizvodnju inzulina u krvi i za proizvodnju i aktivaciju inzulina u našim stanicama. I morate shvatiti dvije informacije. Inzulin vam je kao ključ koji uključava stanice. Dakle, vama energija koju vi ste pojeli iz nekakve hrane ili namirnice treba jednog dana ući u stanice. Vama ako inzulin ne radi, vama šećer i glukoza ne ulazi u same stanice. Vi kada imate dovoljno kroma, vaš inzulin radi kako treba, on nam uključava stanicu i sva ta energija koju mi dobijamo iz hrane ulazi u naše stanice. I zato jako dobro zapamtite, preventivno i ne daj Bože za vrijeme dijabetesa, vama je ključno za funkcioniranje samog inzulina krom. Krom je uključen u metabolizam glukoze, jako je bitan faktor u proizvodnji energije za naše tijelo. Vitalan je za sintezu kolesterola, masti i proteina. Ovaj mineral održava normalnu razinu šećera u krvi zbog toga što sa kromom inzulin radi puno bolje. Zato je ključno u svakodnevnoj prehrani uzimati krom i za osobe sa dijabetesom, preddijabetesom, ali i za osobe sa niskom razinom inzulina u krvi. Danas jako dobro znamo, a ovo je posljedica prehrane, 90% odrasle populacije u razvijenim zemljama zapada, a ovdje mislimo na Europu, Sjedinjene države i slično, ima kroničan nedostatak kroma. Morate jako dobro znati, ako jedete hranu krcatu šećerom, a to najčešće radite, uništavate zalihe kroma u tijelu. I da ovo još jednostavnije shvatite. Ono što, ako išta znate da u zadnjih nekoliko desetljeća se rapidno povećava broj osoba koji imaju dijabetes. I zbog toga, u roku još 10, 15, 20 godina, abnormalni broj osoba će još dobiti dijabetes koji će cijeli život biti na lijekovima i dok jednog dana ne umru u teškim posljedicama svega toga. I što je još gore, danas najnovije studije pokazuju da je u enormnom porastu šećer u djece i tinejdžera. Šta kažete, moji dragi gledatelji? A zašto se to događa? Vi dijabetes primarno dobivate jer jedete izuzetno lošu hranu svaki dan. To je ona hrana koju jedete svaki dan iz dućana, brze hrane ili standardnih dućana koji su primarno krcati nezdravim kemikalijama i što još gore, krcati su sa šećerom i drugim aktivatorima inzulina u krvotoku. Mi danas isto tako dobro znamo i čujte ovo nevjerojatnu informaciju. Sigurno prije 20-30 godina prosječna odrasla osoba u ovim razvijenim zemljama u svim namirnicama, tako se nešto računalo, tokom jedne godine su mu pojeli 8 do 9 kg rafiniranog prerađenog šećera, koji je daleko najgora namirnica zapravo što postoji i vi u današnje doba jedemo otprilike 80 do 90 kg rafiniranog šećera u namirnicama tokom jedne godine. To je porast od 1000%. Zašto? Zato što je šećer praktično u svemu, zato dobivate dijabetes. Šećer je jeftina, ajmo tako reći, sirovina koja izaziva tešku ovisnost i zato industrije prehrane u sve što je moguće stavljaju enormnu količinu šećera. U napitke, u čajeve, u energetska pića, slastice. Praktično skoro svaka slana hrana koju vi kupite u dućanu da je zapakirana ima malu količinu šećera. Jeftino, izaziva ovisnost, svi toga više jedete, posljedica svega toga je pretilost, posljedica svega toga je razvijanje dijabetesa, što stvarno vam ne želim da ikada dobijete, međutim činjenice su takve. I što se još gore događa, mi danas sigurno znamo, ako jedete enormne količine šećera, a jedete ga svaki dan, uništavate krom u vašemu tijelu. I posljedica uništavanja kroma, vi ga imate sve manje, posljedica svega toga, inzulin radi sve lošije. I šta možete očekivati? Da ubrzo, na ne znam koliko godina, dobijete sami dijabetes. Jer nemate dovoljno kroma. Kad ste zadnji puta provjerili koliko kroma imate u tijelu? Nikada. I zbog toga, radi needuciranosti, vi dobivate ono što dobivate. Ne mijenjate način života, ne mijenjate prehranu, ne uzimate krom i naravno liječite se s lijekovima i onda se tudiste sada. Koji su simptomi nedostatka kroma? To će biti anksioznost, kronični umor, netolerancija na glukozu, loš metabolizam, aminokiselina, povećani rizik od ateroskleroze, loša kontrola glukoze u krvi, slabe kosti i gubitak koštane mase, loše zdravlje kože, loša koncentracija i slabo pamćenje,
pogoršano zdravlje očiju, promjene u apetitu, usporen rast i razvoj, sporo zacjeljivanje rana i oporavka operacije i puno toga. Ja sam o Chromu na mom kanalu već pričao, ako vas interesira što zapravo Chrome sve ostalo radi, imate more informacije na mome kanalu. Ključ je da shvatite da vama itekako treba Chroma svaki dan. Prva moja preporuka će vam biti uvijek da uzimate Chrome uz namirnice koje imaju najveću koncentraciju Chroma. I jako dobro zapamtite ovu sljedeću listu. Hrana koja je bogata Chromom je brokula, cjelovite žitarice, zob, češnjak, bosiljak, organska govedina, batat, grah, grožđe, nutritivni kvasac, poriluk, kivi, rotkvica, avokado, jagode, kruške, generalno voće, povrće, cjelovite žitarice, ono što najmanje jedemo, je li tako? I zato nam nema Chroma dovoljno. Chroma trebamo uzimati iz namirnica ako ikako mogućemo. Kada nismo u stanju to napraviti, ključ je da uzimamo kvalitetne dodatke prehrani koji su krcati sa samim Chromom, specijalno sa nečim što se naziva Chromopicolinat. Koji je preporučeni dnevni unos? Preporučene dnevne doze Chroma temelje se na potrebama zdravih osoba. Zbog toga morate razmišljati, ako imate druge bolesti, a posebno dijabetes, da će vaša preporučena dnevna doza biti puno veća. Ovo su preporučene dnevne doze za odrasle od 19 do 50 godina. 35 mikrograma za muškarce, 25 mikrograma za žene. Trudnice 30 mikrograma. Još jednom napominjem, za osobe sa dijabetesom i rezistencijom na inzulin preporučene dnevne doze su puno veće. Još nekoliko jako bitnih informacija. Sad kad ste čuli od mene da želite prevenirati ili ako imate dijabetes da vam treba Chrome, vi to ne smijete uzimati nikada sami i na pamet i ne smijete uzimati ga bez suradnje sa stručnjacima specijalno iz područja nutricionizma i prirodnih lijekova. Ono što veliki broj vas nažalost ne zna. Mi živimo u vremenima kada kupujemo enormne količine takozvanih dodataka prehrane i prirodnih lijekova. Ono što ja, ako išta znam nakon 20 godina rada sa pacijentima i izučavanjima o prirodnim lijekovima, 95% dodataka prehrane koje vi kupujete su kompletno smeće jer su napravljeni od sastojaka koji nemaju nikakav pozitivni utjecaj na vaše zdravlje. Vi to naravno ne znate i dokle god se vama reklamiraju proizvodi raznih tipova, vi njih kupujete i naravno ne znate promijeniti način života, uzimate loše prirodne lijekove i onda naravno nemate nikakav pozitivan utjecaj na vaše zdravlje. Ono što vama treba vam visoko kvalitetni dodaci prehrane i njih hvala Bogu ima. Nema ih puno na svijetu. Ja osobno znam možda od 20 do 30 kompanija koji proizvode izvanredne prirodne lijekove. I kad prirodne lijekove od takvih kompanija uzimate, onda imate šansu dakle poboljšati svoje zdravlje. Generalno, to nigdje nemate lokalno u vašim dućanima, ne daj Bože ljekarnama i slično. Vi te prirodne lijekove morate ciljano pronaći. Dakle, treba vam visoko kvalitetni prirodni lijekovi i još ću vam obavezno preporučiti. Svi koji me pratite znate da sam napisao prošle godine prvu knjigu koja se naziva Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti. Sama knjiga kao takva je i sada u prodaji, a Isprekidani post, ako ga znate pravilno prakticirati, vam je najzdraviji režim prehrane i najbolja mogućnost da vi kontrolirate dijabetes. Ja sam na postu skoro 20 godina, sa postom sam izliječio nevjerojatan broj mojih pacijenata, a znam sigurno ako prakticirate svakodnevni post i onda uzimate Chromopicolinat, vaša situacija sa dijabetesom će biti bolja. Međutim, to najčešće ne smijete raditi sami na pamet, jer imate jako loše informacije s druge strane i onda smo tu gdje jesmo. Još par jako bitnih informacija. Mjere opreza i nuspojave. Chrome, koji dobivate samo iz izvora hrane, neće uzrokovati nikakve probleme. Ali uzimanje visokih razina u obliku dodataka prehrani može potencijalno stupiti u interakciju s određenim lijekovima i pogoršati postojeća zdravstvena stanja. Prekomjerni Chrome ponekad je povezan sa probavnim problemima, poput bolova u trbuhu, zajedno sa niskom razinom šećera u krvi ili hipoglikemija. Toksičnost Chroma, koja se može pojaviti kada su u tijelu prisutne vrlo visoke razine, može uzrokovati oštećenje vitalnih organa, poput jetre, bubrega i srca. Iako je to vrlo rijetko i vrlo vjerojatno da će se to dogoditi, toksičnost Chroma obilježena je prekomjernim promjenama u živčanoj signalizaciji i otkucajima srca.
Stoga uvijek pazite da ne uzimate visoke doze dodataka prehrani bez prethodnog razgovora sa stručnjacima. I to sam rekao 1000 puta, još ću reći 10.000 puta. Vi, nažalost, ne znate što je zdrav način života i što su prirodni lijekovi. Šta radite? Bolesni ste, nemate stručnu pomoć i vi onda uzimate napamet i nasjedate na sve, rekao sam, informacije, razne reklame. Vi kad mene gledate, i da li sam ja u ovih 5 godina na YouTube-u, a na YouTube-u imate, na mome YouTube kanalu Mario Lab, imate preko 4200 informacija, video zapisa o prirodnim lijekovima i zdravom načinu života. Da li sam ja ikada u životu reklamirao bilo koju kompaniju? Nisam. A znate koliko je kompanija dodataka prehrani bilo u mojoj ordinaciji i tražilo da ja vama reklamiram njihove proizvode? Njih je bilo nevjerojatno puno. Zašto ih nisam reklamirao? Zbog toga što svi odreda su loše kompanije za koje ja nisam mogao reći ovu kompaniju kada uzimate ovaj prirodni lijek će vam pomoći. Ja se nadam u budućnosti da će doći neka od ovih kompanija za kojih ja znam da su najbolje kompanije na svijetu i kada dođe situacija do toga, onda ću vam preporučivati da kupite od tih kompanija prirodne lijekove koji će vam onda značajno pomoći. Još 2 informacije za kraj, moji dragi gledatelji. Jako skoro izlazi moja 3. knjiga koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, drugi dio. 3. knjiga je nevjerojatan nastavak mojih serijala knjiga koje ja pišem i koji ću dalje pisati, gdje vas učimo o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. U ovoj novoj knjizi imat ćete nevjerojatan broj novih informacija o prirodnim lijekovima, primjenama, receptama i puno toga. Dakle, čekajte, uskoro ovakva jedna slična knjiga nova dolazi i bit ćete oduševljeni šta radimo dalje i toga tipa. I zadnja informacija, naravno od nedavno radi Mario Lab Health kanal na engleskom jeziku. Svakodnevno idu video zapisi na Mario Lab Health kanalu na engleskom jeziku u 19 sati i Mario Lab originalnom kanalu na hrvatskom jeziku, gdje me sada gledate, u 20 sati. Svi vi koji se još niste pretplatili na novi kanal na engleskom jeziku, bit će vam šteta da se ne pretplatite. Dolje ispod video zapisa imate link, kliknite, odite na Mario Lab Health kanal i pretplatite se. Mario Lab Health kanal je na engleskom jeziku i svakodnevno dolaze druge informacije nego što su na ovom originalnom kanalu. Ja se osobno trudim kao svih ovih silnih godina da vam dam najbitnije informacije za poboljšavanje zdravlja. Hvala Bogu, cijeli svijet me prati, pomažemo cijelom svijetu i svi vi naravno imate tu veliku ulogu. Ja uvijek se zahvaljujem što me pratite, zahvaljujem se što dijelite moje video zapise, jer što ih više dijelimo, više osoba dobije ovakve informacije kao danas, pa možda pomognemo još, ne znam, nekoliko tisuća osoba da nikada ne dobije dijabetes sa redovitim prakticiranjem posta i redovitim uzimanjem kromovog specijalnog pikolinata. To će biti izvanredno. Moji dragi gledatelji, naravno hvala što me pratite. Bog vas blagoslovio kao i uvijek. Bog blagoslovio vašu obitelj i prije nego što odete, i što bih vam još preporučiti jedan izvanredan prirodni lijek za kontrolu samoga dijabetesa. Njega možete pogledati u video zapisu. Kliknite samo na ovaj mali prozorčić pa se educirati još prirodnim lijekovima koji mogu vam pomoći. Vidimo se, čao!